ne treba mene opravdavati. Ja ću postaviti što će mene opravdavati. Ja sam legitimno izabran kao gradonačelnik grada Sinja i moja je dužnost i obaveza skrbiti prije svega o sigurnosti građana na području grada Sinja, ali sam ujedno i saborski zastupnik, tako da ne treba niko u moje ime niti reterirati, niti me braniti. Ja bih samo kratko kazao ovdje da ja ću postaviti pitanje, ono što postavit ćete vi vjerojatno premijeru, tko će biti odgovoran za incidente na pograničnim područjima gdje ilegalni migranti ulaze bez ikakve odgovornosti. Tko je odgovoran kad se dogodi taj incident? To je prvo pitanje i tražim naravno odgovor. Plenković se, vidimo, ogradio svojim ogradama, odan na trgu, sebe zaštitio, stavio se u stakleno zvono, a na pograničnom području mu smeta hrvatska vojska i ja tražim da budemo svi jednaki i da odmah uklonimo ove sramotne ograde. A taj nezaštićeni narod je ostavljen na granici gdje, ja sam prije svega onaj koji godinama traži da dođe hrvatska vojska na hrvatske granice i da pomogne hrvatskoj policiji koja nema dovoljno ni kadra, ni ljudi za sav trud da zaštiti granicu, ilegalni migranti prolaze kao kroz šuplji sir. Znači, mene zanima da hrvatska vojska, ja tražim to, bude na granicama, ne kao što je u Austriji, u Beču, što je u Briselu, u drugim državama, kada uđu ilegalni migranti, a među njima teroristi, da bude vojska po gradovima. Ja ne želim u Hrvatskoj da bude vojska po ulicama naoružana, nego da štite našu granicu. I ja sam legalist, hrvatski branitelj, i borio sam se za legalnost. Međutim, ja tražim legalno i legitimno od hrvatskih institucija da osiguraju sigurnost građanima na području uz granicu, u ovome slučaju i na području grada Sinja. Jer je tu moja odgovornost. Na tom području su ilegalni migranti ulazili, u ovome trenutku ulaze i dalje. I mene zanima tko će odgovarati za te naše građane kad dođe do incidenta. Tko je odgovoran? Tko je odgovoran? Ja sutra šaljem i sutra ću službeni dopis i ministru i premijeru i naravno da će očekivati od njih odgovor. Ja kao gradonačelnik ću napraviti sve za sigurnost svojih građana. Bitnija mi jedna vlast, jedan prst djeteta iz toga područja, nego sve ove briselske zaštićene čate ovdje ogradama, pogledajte ove ograde, snimite ih, kako oni mogu staviti ograde i ostaviti ljude nezaštićene uz granicu. To je moja odgovornost, možete pitati. Ja sam, ponavljam još jednom, legalist. Radit ću sve legalno. Do trenutka kad vidimo da oni koji bi trebali poštivati zakon o granici ne poštivaju, za sad ga ne poštivaju, pozivam ih da vojska dođe na granicu i da i lokalne samouprave budu pomoć i suport i logistika kako zaštititi našu granicu od ilegalnih ulazaka migranata među kojima su teroristi. Mi smo sad trenutno nezaštićena granica, nema Schengena. Evo, Andreju Plenkoviću šarim poruku, nema Schengena i što poduzima? Gdje su mu evropske snage njegove koje je znao? Gdje je hrvatska vojska? Što radi? I naravno, reći se vi slobodno pitanje. Ali što ako ne možete vojsku na granicu? Kako ćete se vi samorganizirati? Koja straža? Jeste to neki dobrovoljci i hoćete ih platiti? Ali neki već interesanti? Rekao sam da sam legalist i naravno da ćemo se mi uvezati i kroz strukture civilne zaštite, a naravno, ako budu ugroženi životi, a Andrej Plenković, Božinović i svi ostali, ne budu poštivali zakon o zaštiti granice, i ako ilegalni migranti, govorimo o ilegalnim migrantima koji su teroristi, ne govorimo o djeci i bakama i ljudima koji su nemoćni, onda ćemo biti, onda ćemo znati što radimo. Je li legalno da ne bude zaštićena granica? Ja vas postavljam pitanje. Je li legalno da ja kao gradonačelnik živim u gradu gdje legalno nije zaštićena granica? Je li legalna bojazan mojih građana, kao što je legalna bojazan našeg premijera briselskog čate koji je sebe ogradio?
Zbog čega je on sebe ogradio? A moj narod, gdje sam gradonačelnik, gdje sam odgovoran, znam da njima nije drago što je sam gradonačelnik, što i neću biti poslušnik, nego ću govoriti otvoreno ono što mislim. Prije svega mi je bitna sigurnost svojih građana u gradu Sinju i meni je iznimno drago što je u vrijeme korone najveći broj turista povećanja od vremena bio u gradu Sinju. I znamo razloge, i znamo razloge. I još jedno, mi imamo povećanje broja turista na području grada Sinja za 30, noćenja za 36% u odnosu najbolju godinu 2019. Zbog čega? Zbog toga što ulažu ljudi u tim pograničnim područjima u kuće za odmor. Ja ne želim incidente, prije svega zbog opstanka tih ljudi na tom području, zbog sigurnosti te djece, najlakše je živjeti ovdje u sred Zagreba, staviti ograde ovdje oko sebe, puste zaštitare, a taj narod ostane nezaštićen. Još jednom, ja sam hrvatski branitelj, kao čovjek išao sam Domovinski rat, kao i brojni drugi, borili smo se za zakon i ustavnost, pozivam ih da zaštite granicu od ilegalnih ulazaka migranata, nije to samo da radi Hrvatska, mi ne radimo, to je napravila i Slovenija, to je napravila i Mađarska, to radi Italija. I što bi ja sad trebao kao gradonačelnik? Reći narodu, bište u Italiju. Znaćemo odgovoriti. Samo još jednom, i tu ću biti jasan. Ako bude neko pucao, a već se pucalo po hrvatskoj policiji, kriminalne skupine unutar ilegalnih migranata, znaćemo odgovoriti. Bit ćemo te seoske straže, gdje sam spominje 90. godinu, da ćemo se znati odgovoriti, naravno da je to neusporedivo, ali nećemo odgovoriti, jer drugačiji je okvir tada bio one ugroze srbočetnika, znaćemo odgovoriti učinkovito. Ali sve zbog ovih koji su odgovorni, pa pitajte Andreja Plenkovića Božinovića i one odgovorne, tko će biti odgovoran kad se dogodi incident? Tko će biti odgovoran? Zbog ulaska ilegalnih migranata i zbog čega, kad se oni poštivaju zakone, ne štite granicu Republike Hrvatske, jer ugrozama, znamo i u korona krizi, svi se svoje granice zatvarali i sada u ugrozi ilegalnih migranata i terorista vidimo da su zatvorili svoje granice. I ne želim još jednom ponoviti, ja kao gradonačelnik i kao prije svega čovjek i saborski zastupnik, želim da Hrvatska vojska pomogne policiji i sve nadležne institucije moguće, u sklopu domovinske sigurnosti, da se zaštiti naša granica, a ne da nam vojska bude kao u našim susjednim državama u Evropskoj uniji po gradovima. Jeste li se zaletili možda svi čerašnjem izjavom, jer sad kažete vi ste legalist, već treba po zakonu i pozivate zapravo da se šalje... U čemu sam se zaletio? Pa danas ne spominjete više straže, sad nisam shvatila, jer jesu li straže nešto što je vama realno opcija? Ma straže, znaćemo, ako se ne poštiva znaku, bit ćemo još učinkovitiji od straža. Ne zaštiti zbog sigurnosti naše djece. Bićemo učinkoviti zbog zaštite naše djece. Ja kao legalist pozivam, još jedno javno, izražavam bojazan ljudi u pograničnim područjima, da ilegalni migranti prolazi kako god žele. Među ilegalnim migrantima su i teroristi i organizirane skupine kriminalne koje su dobro naoružane. Da se zaštiti granica, da se štiti naš Ustav. A ako oni ne žele, koji su odgovorni, ovdje je vrlo bitno pitanje, tko je odgovoran? Pitajte premijera bahatoga našega, tko je odgovoran ako se dogodi incident? Tko će odgovarati? Tko će dati ostavku? Ja se osjećam odgovornim kao gradonačelnik grada Sinja i još jednom pozivani da mi ćemo znati svoju djecu i svoju imovinu. Tko bi odgovarao, odnosno tko će odgovarati ako se dogodi da sada netko vas sluša iz vašeg grada ili potrijebi oružje i nekoga ubije u pokušaju da se zaštiti. Jeste vi čuli ikad od mene da sam pozvao da neko nekoga ubije? Ja sam nešto reći, ja vas postavljam vam pitanje. Tko će odgovarati? Ako se dogodi incident, postavite to pitanje odgovornim, a odgovornost je na premijeru, odgovornost je, vi novinari možete svaki dan pitati, ja kad ga pitan, on omalovažava i poslovnički me izbaci iz Sabora, kao legalno izabranog zastupnika još u kratkom mandatu. Zanima me tko će odgovarati ako se dogodi incident, zbog toga ja kao legalist pitan, ako se ne zaštiti granica, i ako ilegalni migranti ulaze među njima i teroristi i naoružane skupine, ko će odgovarati, ja postavljam pitanje. Jeste li ako... građane na samo zaštitu, da se sami organiziraju i štite na taj način ili da slijede ono što propisuju zakoni i kako odluči govoriti? Ponavljam još jednom,
Zbog čega smo došli u ovu situaciju? Zbog tog što nam je šuplja granica. Nama je šuplja granica. I mi ćemo naravno imati samo pomoć ako našu djecu ugrozi. Što bi mi ja tribali? Mi gledati kako će neko ulaziti kroz granicu, a Andrej Plenković će biti zaštićen ovdje ogradom. Zbog čega je on zaštićen ogradom? Zbog čega naša policija i hrvatska vojska, ne izađe hrvatska vojska na naše granice i bude potpora našim hrvatskim policajcima. A u slučaju ugroze naše djece, naravno, bit ćemo ugroze života, pucanja, bit ćemo naravno učinkoviti, svak brani svoje, ako ne poštiva zakon oni koji su ustavno obavezni, a to je premijer, to je ministar policije, to su sve one službe koje su dužne skrbiti o sigurnosti naših građana. Granica nam je šuplja, država nam ne postoji, ne funkcionira što se tiče granice i poštivanja zakona o granicama. Ja opet ponavljam da pitam tko će biti odgovoran. Ja sam rekao sve svoje, ako država legalno ne zaštiti našu granicu, da ćemo mi jednostavno morati samo zaštitu podrijepa, to je normalno. Jer pre... Dakle, što je vaš potez? Ja tražim kao legalist da poštivaju Ustav i zakon. I zakon, ako ne bude, znaćemo učinkovito. Znaćemo učinkovito odgovoriti. Jel imate konkretan plan za opciju da država... Znaćemo učinkovito odgovoriti. A što to znači? Znaćemo učinkovito odgovoriti ako država ne zaštiti građane što je dužna po Ustavu i po zakonima Republike Hrvatske. Opet ponavljam, govorim vam da ćemo znati učinkovito zaštiti naše građane. I to je mala odgovornost i obaveza kao saborskog zastupnika, kao gradonačelnika grada Sinja.